Iz prvog životopisa Tome Čalanskog. Odanle se preselio na drugo mjesto koje se zove Porciunkula. Tu se nalazila crkva Blažene djevice Majke Božje koja je davno sagrađena. Ona je bila napuštena i nitko se za nju nije brinuo. Kad ju je svetac Božji ugledao tako ruševnu, bio je ganut ljubavlju, budući da je upravo izgarao od pobožnosti prema predobroj majci, počeo je ondje trajno boraviti. Franji je Porciunkula značila više od svih drugih mjesta. Ondje je bilo prvo boravište braće, ondje je primio u red Svetu Klaru, ondje su se održavali prvi kapituli, ondje je slušao evanđelje, nakon kojeg je odlučio promijeniti svoj način života. Na tom mjestu ćete vidjeti i kapelu koja slavi uspomenu na Franjinu smrt, koja ga je tu zadesila 3. listopada 1226. godine. U 16. stoljeću podigla se oko male crkvice veličanstvena bazilika koja svoj konačni oblik poprima tek 1930. godine. Koliko je Franji značila ta crkvica, govori i činjenica da je od pape isprosio potpuni oprost za sve koji je pohode. Tog potpunog oprosta i mi ćemo biti dionici za nekoliko dana. Razmisli. Nakon što je čuo tumačenje evanđelja o poslanju učenika, Franjo je uskliknuo: ovo je ono što želim, ovo je ono što tražim, ovo želim svim srcem izvršavati. Želim li zaista svim srcem biti Božji? Na tom mjestu molit ćemo Boga da pročisti naše želje i usmjeri ih prema sebi.